Večeras u Dnevniku donosimo. Centar kompetentnosti u Zvijezdi spreman početkom nove školske godine. Krenuli radovi na uređenju igrališta NK Korane. Na Starom gradu Dubovcu 18. izdanje Etno Jazz Festivala. Poštovani gledatelji, dobra večer. Regionalni centar kompetentnosti omogućit će razvoj obrazovanja, gospodarstva i revitalizirati Zvijezdu. Iako je završetak radova već nekoliko puta pomaknut, kako sada stvari stoje, centar bi trebao biti spreman prije početka sljedeće školske godine. Regionalni centri kompetentnosti mjesta su izvrsnosti strukovnog obrazovanja i osposobljavanja, u kojima će se provoditi programi redovitog strukovnog i cjeloživotnog obrazovanja, stručnog usavršavanja, ali i drugi oblici formalnog i neformalnog obrazovanja. Jedan takav uskoro će biti otvoren u Karlovcu. A kako zamjenica županice Vesna Hajsan-Dolinar najavljuje, bit će spreman za novu školsku godinu. Dakle, Regionalni centar kompetentnosti je jedan od najvećih projekata Karlovačke županije u ovom trenutku, na koji smo mi kao županija iznimno ponosni. Ja ću odmah reći, od 25 regionalnih centara kompetentnosti jedino je naš osigurao sredstava puno više nego ostali. Za infrastrukturu tada 2018. i 2019. mi smo povukli 45 milijuna kuna, tada svih ostalih 24 do 30. Dok je za ISF fond, dakle iz ISF fonda, povučeno 60 milijuna kuna, a ostali do 45. Zašto vam to govorim? Jer u našoj zgradi nekadašnje oružane, a danas je to Regionalni centar kompetentnosti, imamo tri sektora. Prostor centra u prizemlju će imati 1024 kvadrata i bit će namijenjen ugostiteljstvu i turizmu. Odnosno, bit će restoran i praktikum u kulinarstvu koji vrijedi 800 tisuća eura. Gdje će biti, evo, ja čvrsto vjerujem, u rujnu otvoreni najmodernija kuhinja sa najmodernijom opremom, slastičarnica, turističko-informativni centar, dakle, 1000 kvadrata opreme koja je vrijednija od 1 milijun eura sada. Na prvom katu će biti sektor strojarstva, tehnika i teorija mjerenja u jednom praktikumu, robotika u drugom, strojarstvo i konstrukcija u trećem, hidraulika, pneumatika i mehanika u sljedećim praktikumima. Biće dakle 7 učionica opremljenih najnovijom opremom. Na drugom katu u svojem mjestu će naći elektronika i računarstvo, sve što je potrebno za informatiku i programiranje, ali i obnovljivi izvori energije, elektronika i elektrotehnika. U toj opremi u vrijednosti od 1.130.000 eura bit će elektronske i konstrukcijske sastavnice za solarni automobil. Da naši strukovni profesori kroz ove 2-3 godine prošli su edukaciju kako raditi sa takvom opremom, kako se prilagoditi novim obrazovnim materijalima. Tu su i novi programi koji će nastati u okviru tog RCK-a. Iznimno nam je bila bitna suradnja sa naših 88 partnera iz gospodarstva. Ja mogu samo reći i ovdje ovom prilikom zahvaliti jednom od njih, a to je doktor znanosti Marko Filipović, koji je upravo sa našim ravnateljem tehničke škole i njegovim timom iznalazio opremu i, dakle, to su bili proizvođači iz Europske unije, Njemačke i ostalih zemalja, gdje smo tražili generaciju robota, sličnu kakvu imaju u HS produktu, kako bi upravo učenici, kada završe svoj srednjoškolski program, drugi dan nakon završetka nastave, mogli bez pripreme raditi, da li u General Electricu, da li u HS produktu ili nekoj našoj drugoj tvornici u Karlovačkoj županiji. Odluka da Stara oružana postane centar kompetentnosti došla je zbog toga što se nalazi u krugu svih karlovačkih srednjih škola. Trenutno se u centar unosi oprema i namještaj. U tijeku su završni radovi i čišćenje, a do kraja 7. mjeseca bit će obavljeni tehnički pregled zgrade i parkinga. Na posljednjoj javnoj objavi na svom Facebook profilu gradski županijski vijećnik Dimitrije Birač nabrojao je svoja dosadašnja postignuća vezana za pomoć stanovnicima Karlovca i okolice, pri čemu je dao naslutiti kako će se vrlo vjerojatno kandidirati za gradonačelnika na sljedećim izborima.
istaknuo je da bi kao gradonačelnik Karlovca vrlo uspješno mogao pomoći u rješavanju problema ljudima iz lokalne zajednice s kojima je do sada već bio u kontaktu, kao i drugima kojima bi zatrebala pomoć gradskih vlasti. Ozbiljno razmišljamo o tome, da me zapravo najviše ponukalo na to činjenica da mi se ljudi dosta obraćaju, da sam uvidio kako sam spreman ih saslušati i da sam od svih njih zapravo dobio povratnu informaciju. Jer i kao gradski i županijski vijećnik stalno sam na terenu, stalno razgovaram s ljudima, slušam i čujem, to je bitno, i čujem njihove probleme, njihove dojmove o gradu, razvoju grada i o politici. I primjećujem da imam tu podršku koju zapravo svakodnevno i doživljavam na terenu. Jer kao što sam i napisao, mislim da je neizostavni dio svakog vijećničkog poziva taj terenski rad. Dakle, bez toga ne možete ništa jer tu vidite zapravo kako stvari stoje. I uostalom, čini mi se da je to neki logičan slijed, pa možda čak i vremenski slijed moje neke aktivnosti. Napokon su krenuli radovi na dugo iščekivanom uređenju igrališta nogometnog kluba Korana Turanj. Stadion bi svjetlo dana mogao ugledati već sredinom 2026. godine. Radna vozila stigla su na buduće igralište NK Korane. Prva je na rasporedu priprema terena, a onda malo pomalo slijedi kompletno uređenje igrališta sa svime onime što je potrebno igračima i stanovnicima ovog dijela grada kako bi imali kvalitetno uređen prostor za treniranje. Tamo ćemo napraviti kompletan projekt. Bila je ona prva ideja da radimo samo igralište, ali s obzirom da smo morali raditi urbanistički plan uređenja i projektiranje sukladno njemu, napravit ćemo cijeli projekt, znači i sa igralištem i sa svim onim sadržajima koji moraju biti i svlačionice i u konačnici parking, odnosno sve ono što mora ispunjavati jedan takav centar. Podsjetimo, nogometni klub Korana Turanj godinama je muku mučio s izgradnjom novog nogometnog igrališta. Sve je krenulo nizbrdo izgradnjom nasipa za obranu od poplava, koji je dokinuo prostor tadašnjeg igrališta. Klubu se zatim obećalo novo igralište na obližnjoj parceli koja je bila u državnom vlasništvu. Grad Karlovac je za preuzimanje vlasništva sporne parcele još 2022. godine utrošio oko 1 000 000 kuna, ali ni tu problemima nije došao kraj. Dodatna sredstva uložena su u uklanjanje šume i panjeva, nakon čega je uslijedio dugotrajan proces projektiranja, izmjene prostornog plana, ishođenja građevinske dozvole, a potom i javna nabava. Ja znam da je bilo dosta i ljutnje, pa malo i nepovjerenja od ekipe iz nogometnog kluba Korana, mogu i to razumjeti, ali isto tako i oni svi moraju biti svjesni da je to jedan projekt koji je desetljetni projekt, koji je jako skup, ali da, mislim da nogometni klub Korana i sve te gradske četvrti, odnosno gradska četvrt Turanj i mjesni odbori zaslužuju jedan ovakav projekt. Parcela za buduće igralište je veličine oko 3 hektara. Rok za završetak radova je 2 godine. Zagrebačka županija započela je s dodjelom bespovratnih sredstava za razvoj poduzetništva. U petak su tako dodijeljeni ugovori ukupne vrijednosti gotovo 350 000 eura za poduzetnike početnike. Temeljem javnog natječaja sredstva u iznosu do 2 000 eura dobila su 183 poduzetnika početnika s područja Zagrebačke županije. Uskoro slijedi i dodjela 1,75 milijuna eura bespovratnih sredstava poduzetnicima koji se bave proizvodnim i neproizvodnim djelatnostima. Ove godine za potpore imamo značajno veći iznos jer smo rebalansom proračuna osigurali, odnosno povećali iznos od 1 200 000 koliko je bilo prošle godine. Ove godine to iznosi 2 100 000 eura. Mislim da je to najveći iznos u okruženju, ja bih rekao čak i u cijeloj Hrvatskoj, obzirom na iznose koje dijelimo mi, a koje daju druge županije. Ovi iznosi su sigurno takvi da će posebno početnicima pripomoć da krenu i da se evo osamostale i da onda u nekakvim narednim godinama se prijavljuju na neke druge natječaje koje će Zagrebačka županija imati i tako, evo, nadam se da će onda i Zagrebačka županija sudjelovati praktički u njihovom razvoju,
jer na takav način sigurno bit će i njima lakše. U ljetnom upisnom roku u srednje škole bila su slobodna 1192 mjesta, a do sada je 1014 učenika upisalo neki srednjoškolski program. Ove godine osnovnu školu završilo je 1011 učenika, pa će tako u karlovačke škole stići nekoliko učenika iz drugih županija. Jesenski upisni rok održat će se u kolovozu, a 9. rujna počinje nova školska godina. Sve škole, osim medicinske škole, imaju slobodnih mjesta. Veseli nas da na osnovu našeg intenzivnog rada na K-radaru i naše upisne kampanje Šester, gdje smo sa gospodarstvenicima, sa obrtničkom komorom, gospodarskom komorom i našim ravnateljima strukovnih deficitarnih programa, obišli 15 škola, obišli smo učenike osmih razreda i njihove roditelje i pokušali smo usmjeriti upravo učenike koji nisu nužno odlični, vrlo dobri đaci, put tržišta rada da odaberu, danas jako cijenjena obrtnička zanimanja. Obiteljski centar u Karlovcu državna je ustanova zadužena za savjetodavni rad, psihosocijalni tretman i obiteljsku medijaciju kojom se nastoji prevenirati nasilničko ponašanje članova obitelji. Centar također provodi javnu djelatnost u obliku edukacija, radionica, prevencija i predavanja. Razgovarali smo s novim voditeljem centra Marijom Jovkovićem o aktivnostima, planovima, proširenju djelatnosti na području županije i viziji centra kao zaštitnika obiteljskih vrijednosti. Problemi u bračnim, roditeljskim, partnerskim i obiteljskim odnosima neugodna su, ali ponekad neizbježna pojava u svakodnevnom životu. Ako poprime razmjere s kojima se pojedinci ne mogu više samostalno nositi, na raspolaganju im je obiteljski centar koji pruža podršku roditeljima, udomiteljima, posvojiteljima, djeci i žrtvama nasilja. Nesporazumi u komunikaciji često su uzrok sukoba, pa je razvoj socijalnih vještina jedan od glavnih zadaća centra. Nudimo 4 usluge prema Zakonu o socijalnoj skrbi, znači to su savjetovanje, psihosocijalno savjetovanje, obiteljska medijacija i psihosocijalni tretman radi prevencije nasilničkog ponašanja. One se razlikuju po trajanju, po vrsti, po sadržaju i tako dalje, ali u suštini sjedimo s ljudima i nastojimo kroz razgovor i određene tehnike promijeniti pogled na njihove okolnosti i njima pomoći da ojačaju i riješe vlastite probleme. Surađujemo sa školama i drugim sličnim srodnim ustanovama. U školama sudjelujemo u provođenju preventivnih programa gdje s jedne strane po nekakvom već određenom unaprijed hodogramu se bavimo, ne znam, temama ovisnosti, nasilja i slično. Centar pokriva područje cijele Karlovačke županije, a jedan od trenutnih ciljeva je proširenje usluge. Novi prostor u Ogulinu krenut će raditi najvjerojatnije od rujna, izjavio Jovković. Postoje danas veliki problemi u financijama, nekome za put i tako dalje. Mi naravno nudimo mogućnost da radimo negdje na daljinu ako postoje takva potreba, ali ljudi nekako više preferiraju, a tako i sam kontakt uživo. Sličnu ideju imamo za Slunj, pa vidjet ćemo kako će to ići. A u Karlovcu radimo na dvije lokacije. Jedna je ovdje u ulici Ivana Meštrovića, a druga je u Gundulićevoj na Korzu. Ali čekamo evo sada kada Zavod za socijalni rad uskoro odseli odavde u novu zgradu u Zvijezdi, mi idemo tu na kat kompletno se smjestiti. Potražnja za uslugama centra je jako velika, rekao je Jovković. Dolaze ljudi svih generacija zbog bračnih, poslovnih ili odgojnih problema, a cilj je da postanu samostalni. Mladi su izdvojeni kao posebna skupina kojima je danas pomoć potrebna prilikom, primjerice, upisa u srednje škole. I onda su djeca tu jako nesigurna šta će, kako će, hoće li upast. Cijelo vrijeme osvježavaju, pregledavaju one liste koje sam, recimo ja sam to gledao kad sam upisivao fakultet. I sad ono je to nekakva razina stresa, ali opet to je očekivanje roditelja, očekivanje šire kruga obitelji, očekivanje razrednika cijele škole za pojedine učenike i onda malo se teže nose s tim nego što se možda nosili prije. Nalaze se u nekakvoj krizi, ja bih rekao, i identiteta i nesnalaženja u silnim zahtjevima, pri čemu vam je onaj konflikt, žele biti
djeca, igrat se i živjeti bez obaveza, a istovremeno godine prolaze, obaveze rastu. Za očuvanje mentalnog zdravlja djece i mladih, ali i svakog čovjeka, važan je boravak na otvorenom. Kada se ljudi vani druže, imaju osjećaj da su dio zajednice i vježbaju komunikaciju s drugima, pri čemu negativne misli koje rađaju sukobe nestaju ili se smanjuju. Kada ste vi kod kuće zatvoreni u svoja četiri mračna zida, sada sa spuštenim roletama i klimom, pa visite samo na društvenim mrežama ili općenito na internetu, nije to to. Fali nam taj kontakt s drugima i to se možda nekako najviše vidi kod mladih. Vi ne možete doći do nekakvih socijalnih vještina ako ste kod kuće i samo se dopisujete. Ok, možda nekome je vještina kvalitetno tekstualno izražavanje i korištenje adekvatnih smajlića kako bismo prenijeli trenutno raspoloženje, ali s druge strane nemamo sve ovo što sam rekao prije. I kako god okrenuli, čovjek je društveno biće i čovjek teži tome da bude dio zajednice. Obitelj mladima treba biti izvor podrške, a ne problema, istaknuo je Jovković. Nasilje, nedostatak komunikacije, visoka očekivanja, poslovne i školske obaveze i prateća tjeskoba razorno utječu na obiteljske odnose koji pak snažno utječu na kvalitetu života pojedinca. Sama misija i neka vizija obiteljskog centra bila da promičemo i njegujemo i da držimo do obiteljskih vrijednosti i da uspijemo nekako ljudima objasniti koliko je obitelj važna, te da zdravog pojedinca nema bez zdrave obitelji i tih čvrstih pravih odnosa unutar obitelji. Obitelj bi nam trebala biti podrška, trebao bi malo više vrijediti kolektivitet, a ne individualizam u obitelji. I onda sukladno tome događaju se razni problemi u mentalnom zdravlju. Jovković je zaključio kako u budućnosti žele privući još veći broj korisnika i pomoći što većem broju ljudi. Želja im je prenijeti i promovirati obiteljske vrijednosti i dokazati društvu da neke tradicionalne vrijednosti treba sačuvati jer vrijede i danas i u buduće. Studentice i studenti diljem Hrvatske rado se javljaju na studentske poslove kako bi mogli pokriti troškove studiranja, smještaja ukoliko studiraju izvan svoga rodnog grada, ali kako bi zaradili džeparac. Studentski poslovi također im otvaraju vrata na tržištu rada, omogućuju nova iskustva i razvijanje poslovnih sposobnosti, te stvaranje novog kruga poznanika. Karlovački studenti također često ulaze u svijet rada. Najbitnija ili najvažnija djelatnost je student servis, jer ona nam osigurava ostvarenje najvećih prihoda. Pa evo, dopustite spomenuti da zahvaljujući student servisu posao preko nas dobiva preko 2300 studenata i oni su za prvih 6 mjeseci ove godine ostvarili više od 8700 ugovora. Zahvaljujući tome, studenti su ukupno zaradili preko 3 milijuna i 700 tisuća eura. Evo, to je, vjerujemo, zasigurno dobar doprinos da oni sebi poboljšaju svoj studentski standard, da si omogućavaju sretnije, uspješnije studentske dane, ali da i olakšaju svojim roditeljima sve te troškove studiranja. Valja reći da kad usporedimo to poslovanje sa prošlom godinom, sa prvih pola godine prošle godine, tada svjedočimo da je to poslovanje za 15% bolje. Ni kiša nije zaustavila ljubitelje jazz glazbe da se zapute na Stari grad Dubovac, gdje se i ove godine održao Međunarodni etno jazz festival, i to 18. po redu. U 2 dana posjetitelji su imali priliku uživati u mnogim žanrovima i izvedbama lokalnih i međunarodnih izvođača. Usprkos lošem vremenu, 18. Međunarodni etno jazz festival započeo je izvedbom riječkog virtuoza, koji je glazbu izvodio ne na jednoj, već 2 gitare. Ovaj festival u Karlovcu je postao tradicija, a okuplja raznovrsne ansamble koji izvode vrlo različite žanrove, a sve pod krovnim pojmom etno jazza. Biće svega, evo, stvarno svega. Ne? Ja bih stvarno preporučio ljudima da dođe, jer će biti svih različitih mikseva. Koji put je to teško i riječima opisati i koji put zbilja treba doći vidjeti šta su muzičari pripremili u svom bogatom asortimanu. Obzirom da je etno jazz festival postao tradicionalna manifestacija, za sudjelovanje se prijavljuju mnogi ansambli, a neki su tu na nagovor organizatora. Mi dobijamo ponude, i to ponude od ozbiljnih agencija, ozbiljnih promotera, isto tako i sami tražimo nekoga ko će biti zanimljiv, i zapravo nekako koncept je miješanje jednog i drugog.
Čak ni kiša koja je pala za vrijeme prvog bloka koncerata nije spriječila organizatore i izvođače, pa čak ni publiku, koja rado dolazi na ovakve i slične evente. Obzirom da ti vremenski uvjeti stvarno nisu baš poticajni, jel, ali evo nadamo se da će nam ljudi doći. Treba reći, znači, da na Starom gradu za nekakve koncerte i imamo jednu prostoricu koja je tu sasvim u redu, koja je dovoljno dobro i akustična, tako da ono ne moramo ići nikuda. Tako da smo se odlučili danas, obzirom da je prognoza bila cijeli dan dobra i onda se tako zatalasalo kao što se zatalasalo, da se ne možemo seliti u Edison, jer nam je to bio prekomplicirani ovoga zahvat, ali eto, ljudi će odsvirati ovdje na Starom gradu, znači koncert će biti i eto, prilagodit ćemo se situaciji. Prvog dana nastupili su Darko Charlie Jurković, virtuoz iz Rijeke koji je oduševio sviranjem na dvije gitare, i Marius Preda Mission Cimbalom Trio, koji je također oduševio brzom promjenom instrumenata između pjesama. Za drugu večer nastupe su pripremili trio Valerije Nikolovske i Martin Đakonovski kvartet. U Parizu će u petak početi 33. olimpijske igre, na kojima će Hrvatsku predstavljati 58 sportaša i 15 sportašica iz 15 sportova. Za olimpijske medalje borit će se 10.500 sportaša iz 204 zemlje, a održat će se 329 sportskih događaja u 32 olimpijska sporta. Nakon 1900. i 1924. godine, Pariz će treći put u povijesti biti domaćin olimpijskih igara i uz London drugi grad koji će tri puta ugostiti ovu sportsku manifestaciju. Svečana ceremonija u kojom se službeno otvaraju olimpijske igre u Parizu održat će se u petak, 26. srpnja, a Pariz će po nekim stvarima biti malo drugačiji domaćin. Pariz će biti drugačiji po onome što su već najavili, to da bi mogli to biti najzelenije igre, dakle biti će dosta toga što nije bilo na dosadašnjim igrama, da će biti će dosta ekologije, čak će i namještaj u olimpijskom selu biti od recikliranog papira, dakle hrpa novih stvari koje na neki način žele promovirati očuvanje prirode. S druge strane, ove olimpijske igre neće se održavati samo isključivo na borilištima, nego će se održavati po cijelom Parizu, po svim dijelovima Pariza, dakle na raznim destinacijama, a biti će surfanje, dakle surfanje će biti 15.000 km udaljeno od Pariza u Tihom oceanu. Od olimpijskih igara u Barceloni 1992. do Tokija 2021. Hrvatska je osvojila 41 medalju, najviše u veslanju, atletici, taekwondou i tenisu. Ove 33. po redu olimpijske igre pokazat će možda i neke nove favorite i imena hrvatske sportske scene. Pa nadamo se da će tu biti jedriličari koji su u zadnje vrijeme zaista dobri. Nadamo se medalje od rukometaša koji su već jednom osvojili medalju. I vaterpolisti koji su tradicionalno bili dobri na olimpijskim igrama. Pa po meni su možda glavni favoriti je to Crnogorac u streljaštvu, tu onda govori se o Tinu Srbiću u gimnastici, imamo, dakle, kandidatkinja sigurno za medalju, nadam se sigurno, Sandra Erkasević u bacanju diska, to. Nadamo se 7 medalja, ja sad ne mogu sve nabrojati, ali Hrvatska očekuje barem 7 medalja, bez obzira kojeg si ajbele. Jedna od sportašica koja predstavlja Hrvatsku u Parizu je Ivana Malobabić iz Duge Rese, 44-godišnja stolna tenisačica, ujedno i prva žena u povijesti grada na Mrežnici koja će nastupiti na olimpijskim igrama. Ivana Babić je zaista veliko iznenađenje, jer niko nije očekivao da će ona to uspjeti osigurati. Ivana Malobabić se eto upisala i onu među olimpijce Karlovačke županije kojih nemamo previše, ali eto i ona će biti sad evidentirana u tome. I nadamo se da će ona odigrati dobro, dokle će ona uspjeti doseći, to ne znamo. Osim Ivane Malobabić, još će dva sportaša s područja Karlovačke županije braniti boje Hrvatske u Parizu. Tu je i Luka Cindrić, ugolinac koji je top igrač, koji svi znaju da je on oslonac Hrvatske rukometne reprezentacije sa Duvnjakom, i on je do sada bio dva puta u prilici da
da ode na olimpijske igre. Zadnje olimpijske rukometaše nisu osigurali, sada jesu i nadamo se da će Luka konačno osvojiti medalju i da će Hrvatska rukometna reprezentacija osvojiti medalju. I tu je još jedan rukometaš, Nikola Graovac, koji je porijeklom iz Plaškog, opet Karlovačka županija. Super rukometaš, nadamo se da će se on isto tako razveseliti kao što bi se mogao i Luka Cindrić. Od hrvatskih sportaša prvi nastupaju veslači u subotu 27. srpnja, jutro nakon svečanog otvaranja. Olimpijske igre u Parizu održavat će se u čak 16 gradova diljem Francuske. Od ove godine karate i bejsbol uklonjeni su s olimpijskog programa, a prvi put u povijesti olimpijskih igara održat će se natjecanje u breakdansu. Ukupni troškovi igara u Parizu za sad se procjenjuju na 8 milijardi eura. U unutrašnjosti promjenjivo i nestabilno. Mjestimice će biti kiše, lokalno izraženi i pljuskova s grmljavinom, osobito sredinom dana kada može biti i nevremena. Na Jadranu većinom sunčano, a pokoji pljusak je u drugom dijelu dana moguć i gdje god na obali. Najniža temperatura zraka od 16 do 21, na moru od 22 do 27 stupnjeva. Najviša dnevna između 28 i 33, u gorju malo niža. Vozit će se po mjestimice mokrim ili samo vlažnim i skliskim kolnicima u većem dijelu unutrašnjosti. Mogući su odroni. Zbog jake bure, poslijepodne i sa olujnim udarima, moguća su ograničenja za pojedine skupine vozila na Jadranskoj magistrali. Pojačan promet očekuje se na gradskim cestama, obilaznicama, pojedinim dionicama autocesta, osobito u smjeru mora. Na većini cesta u priobalju, na pojedinim graničnim prijelazima i povremeno u trajektnim lukama i pristaništima. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i doviđenja.